Evo, tamo podrške na dalju, pa može naravno publika, to će biti sigurno jedan spektakularan skok kao i uvijek. Evo, tamo su dečki prihvatili, publika je prihvatila, pa da vidimo koliko daleko će Sean Kvarner ovdje skočiti. Evo, ovo čini se da je dobar skok, konačno i zadovoljan, to se stvarno rijetko viđa. Vidjet ćemo sada koliko daleko je skočio. Evo ga, 6.68, 3.1.3, to bi treba biti Luka Pebalek, to je svakako odlično ostvarenje za njega, tako da evo, dala je podrška publike svoje, tamo evo, prima čestitke svojih kolega, zasluženo odličan skok, a sad ćemo vidjeti Gabriela Bolarića, može li on Pebalekovim stopama, pa pokušati još dodatno nadmašiti svoje najbolje skokove. Evo, prije se ovdje, tako da čini se da tu ništa se neće dogoditi, idući bi trebao ići Toni Dukić, a tamo disk je evo, još uvijek sada u drugoj seriji. Ako se ne varamo, kugla je završila, tako da tu sad čekamo rezultate koji su evo i došli, pa ćemo vidjeti uskoro koji su tu bili plasmani. Prvo ćemo pričekati utrku na 1500 metara, pa ćemo se onda pozabaviti sa kuglom, a u toj utrci Niko Kožul vodi ovdje kolonu ispred Belčića, Bakšića i Frankovića. Ponovno tamo podrška za Dukića. Čini se da je i to ispravan skok za njega. Danas čini se da je na dobroj razini, skače se ovdje preko 6 metara. A tamo je sada Franković, čini se napravio promjenu, ali Kožul drži, a vidjet ćemo mogu li Belčić i Bakšić držati tu promjenu. Evo, član Karlovca je odlično sada potegnuo prije nego što se uđe u zadnji krug, tako da evo, idemo na jednu jaku šestatku, čini se. A vidjet ćemo sada, mogu li možda ostali dečki priključiti, a evo možda i poziv publiki da malo podrži ovdje natjecatelje na 1500 metara, da vidimo može li Franković još ubrzati ili će Kožu sada držati ovaj ritam. Bakšić tamo pokušava priključiti i idemo u posljednjih 400 metara. Prebili su dečki malo sporijeg ritma, ali onda je Franković preuzeo glavnu riječ i odlučio promijeniti taj ritam. Bakšić je tamo sad skroz priključio i sada Bakšić napada Kožula, Bakšić napada tamo i Frankovića i sada će to biti bespoštedna borba koju čini se da Bakšić vodi u ovom trenutku, ali ni Kožul neće tako lako pustiti. Kožul i Franković sada bore se ovdje za čelnu poziciju. Tamo opet nepotrebne obstrukcije. Joj, nepotrebno kod tih prelažene. Sada se bore ovdje. Bakšić je ovime najviše profitirao jer tamo su Kožul i Franković bili jedan uz drugoga i onda je tu se koristila ruka prilikom opstrukcije, čini se, ali dobro, to je na sucima da provjere što se tu događalo. U svakom slučaju potpuno nepotrebno, tim više što je bilo prelaženje u pitanju, tako da 4.05 je vrijeme pobjednika Bakšića, Franković ovdje prošli kao drugi, Kožul kao treći, Belčić kao četvrti, prisužimo sada ostali natjecatelji, tako da evo, čini se da se možda Franković i ozlijedio, pa ako će trebati pomoć liječnika ili liječnice, tu je naša doktorica, pa ćemo vidjeti u ovom naboravanju je li došlo možda, ne daj Bože, do ozljede,